A povodom svjetskog dana planete Zemlje, vlada Crne Gore donijela je odluku da područje Platamuna proglasi kao prvo zaštićeno morsko područje. Ovaj dan dočekujemo sa starim novim problemima. Mišljenja su u nevladinim organizacijama. Pitali smo i građane koliko vode računa o životnoj sredini. Ovo je samo jedan od primjera kako se nesavjesno ponašamo prema životnoj sredini. Na riječima smo dobri, a evo kakvi smo na djelima. Definitivno ne možemo reći da smo zadovoljni, jer situacija na terenu pokazuje da stanje je za naš pojam i više nego alarmantno, da gdje god se okrenete vidite devastiranu prirodu, vidimo otpad. To su samo neki od problema koji s godinama postaju sve veći, jer izostaju rješenja. Svojim istraživanjima uspjeli su da otkriju, kažu iz ove nevladine organizacije, oko 150 lokacija sa problemom koji će pokušati da riješe. Na preko 150 lokacija smo zatekli probleme, mapirano je čak 33 mjesta sa kojih se vrši eksploatacija šljunka i pijeska. Imamo preko 30 nelegalnih odlagališta građevinskog otpada, 13 odlagališta komunalnog otpada, pored rijeke Tare imamo i brojne probleme sa izgradnjom malih hidroelektrana na brojnim rijekama u Crnoj Gori. A povodom svjetskog dana planete Zemlje, vlada Crne Gore donijela je odluku da područje Platamuna proglasi kao prvo zaštićeno morsko područje. Na dan planete Zemlje konačno imamo neku konkretnu akciju, a ne samo konferencije i jake parole, već imamo, pokazali smo danas da ono što je bila priča od prije, da će ekologija da bude jedan od glavnih stubova rada ove vlade i da nas interesuje ono što je u praksi, a ne samo prazna priča. Jedan od najvećih problema sa kojima se Zemlja trenutno bori jesu klimatske promjene, zato stručnjaci apeluju da građani podhitno počnu da više vode računa. Klimatske promjene su nešto što, da kažemo, mi ne vidimo konkretno, ne možemo izaći na ulicu pa vidjeti kao što imamo problem sa plastikom, ne vidimo kesu ispred sebe. Građani mahom kažu da čuvaju životnu okolinu, dok djela govore drugačije. Što najviše što mogu? Čuvam, ali ne u nekim pretjeranim mjerama, sada kažem da se opterećujem sa tim. Pa čuvamo i sebe i životnu sredinu. Ne bacamo otpad bilo gdje. Mislim da se neće ljudi nikada opometi da shvate da rade protiv sebe, protiv budućnosti svoje, protiv svoje djece. Iz nevladine organizacije apeluju na građane da smanje korištenje plastičnih kesa, da izbace upotrebu jednokratne plastike, da recikliraju otpad, jer svako od nas svojim primjerom može da doprinese smanjenju otpada i zaštiti životne sredine.